Vizija 2016, nova agenda za buduću vladu, šta treba uraditi za poljoprivredu Srbije tokom mandata nove vlade. Naziv je projekta, odnosno okruglog stola, koji je održan u Subotici, a koji je jedan od 12 koliko će i biti organizovano na teritoriji Srbije. Okrugli sto organizovala je Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, Stalna konferencija gradova i opština, uz podršku Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju. Cilj okruglog stola je da se pre svega političke partije upoznaju sa problemima koje imaju poljoprivrednici, kako bi nova vlada odmah bila upoznata sa njima i kako bi što pre krenula sa rešavanjem istih. Predstavnici političkih partija, poljoprivrednici, organizatori projekta kao i ostala lica koja privređaju na sastancima bi trebalo da zajednički dođu do rešenja problema koje poljoprivreda u Srbiji već dugo godina ima. Jedan od najčešćih problema koje poljoprivrednici ističu jeste spora realizacija uredbi kao i subvencionisanja čime je planirana proizvodnja skoro nemoguća. Suština je svega da se čuje glas ljudi, da to kasnije oformimo kroz jedan dokument koji će zvati Vizija 2016, koji će političke partije prihvatiti i na kraju da vidimo posle 100 dana od formiranja nove vlade koliko su oni u stvari ispunili to što se obavezali, što su potpisali kroz Viziju 2016. I ovo je drugi u nizu okrugle sto gde želimo više da saznamo o problemima koji postoje u poljoprivredi, a definitivno da postoji i da je stanje prilično neuređeno i haotično i da nedostaje jedan planiran i konzistentan i predvidiv pristup u planiranju i realizaciji politike poljoprivrede. Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj ima za cilj da bude partner kako sa vladom, tako i sa građanima, odnosno svim institucijama, a sve u cilju rešavanja postojećih problema. Ono po čemu su oni prepoznatljivi jeste kritičko sagledavanje pravnih okvira. Kao što znate, jedan od ključnih stubova privrede u budućnosti jeste poljoprivreda. Znači, vidjet ćemo i sagledat ćemo koji su problemi aktualni, neke znamo iz prethodnog perioda, vidjet ćemo koji su novi i vidjet ćemo šta ćemo staviti kao zadatke pred novu vladu. Lokalna samouprava Subotica ima tim koji radi na privlačenju investitora, što je u nekoliko navrata uspešno i potvrđeno. Ja već sa timom zaista dugo razrađujemo sistem mera podrške na koji način podržati dodatno sve one koji bi hteli da otvore prerađivačke pogone na teritoriji našeg grada, jer mislim da ćemo na taj način zapravo dati najbolju stimulaciju svim onima koji se bave poljoprivredom. Naravno, jedan od uslova će biti da upravo oni koji žele te stimulacije sa druge strane budu otkupljivači lokalne poljoprivredne robe i mislim da će to biti za naredni mandat jedna od centralnih tema kako i taj segment industrije oživjeti. Završni okrugli sto održite se tokom marta u Beogradu, gde bi političke partije trebalo da potpišu postojeći projekat, a putem sajta moći će da se prate sve aktivnosti koje se tiču poljoprivredne, odnosno realizaciju potpisanih obaveza nove vlade. Kancelarija za evropske integracije Vlade Republike Srbije u funkciji nacionalnog